U pretprošloj smo emisiji pričali o Ivancu i Jastrebarskom, malim gradovima koji uspijevaju privući strane ulagače. No nekoliko je gledatelja reagiralo tvrdnjom kako način na koji mi privlačimo strana ulaganja samo stvara minus u lokalnim i državnoj blagajni. Pa tragom njihova pitanja, trebaju li nam izravna strana ulaganja i kakva točno? Ulaskom u EU naša ekonomska samostalnost prestaje. Napušta se nacionalna država, stvara se tržišna. Krenuli smo u igru jedinstvenog tržišta u kojoj vrijede drukčija pravila. Imamo slobodni protok trgovine, robe, usluga i rada. Svaka država želi privući strane investicije i zadržati postojeće. Stvaranje poslovnih zona model je koji slijedi sve više jedinica lokalne samouprave. Trebamo li i na koji način poticati izravna strana ulaganja? Države svojim poreznim sustavima konkuriraju kako bi privukle kapital, kako bi se na njihovom području povećala zaposlenost i kroz tu povećanu zaposlenost povećalo i blagostanje. Kina je svoj razvoj, svoj fantastični razvoj zadnjih 30 godina počela u slobodnim poslovnim industrijskim zonama. Poslovne zone predstavljaju neku vrstu oaza u kojima poduzetnici mogu na brži i jednostavniji način ostvariti svoje poslovne ciljeve onako kako bi inače trebali zapravo u cijeloj Hrvatskoj. Kina je danas jedno od najvećih svjetskih gospodarstava i primjer iz kojeg možemo nešto naučiti. No Hrvatska je isprepletena kontradiktornim pravilima i regulativama koje su nepogodne za poduzetnike i stvaraju antipoduzetničku klimu. Poslovne zone, ako uspiju, podižu zaposlenost. Ljudi ostaju u zajednici, troše novac. Pozitivna klima nastaje. Kao pozitivan argument spominju se i budući prihodi iz poreza na dohodak koji će se dobivati iz plaća radnika. No je li sve to doista pozitivna računica? Razvoj, pogotovo ulaganje, treba pustiti privatnicima, a da javna strana treba se fokusirati na stvaranje okvira koji će biti privlačan za ulaganja, ne nužno potican. Ako to stavimo u nekakvu kalkulaciju, da imamo recimo 1000 novo stvorenih radnih mjesta, jedinica lokalne samouprave će godišnje uprihoditi recimo nekakvih 1.200.000 kuna. To nisu sredstva koja su adekvatna i dostatna da bi se isplaćivale investicije u takvu infrastrukturu koja je napravljena. U Europi je danas trend da se outsourca vlasništvo industrijskog pogona. Trend je da se industrija mijenja, da se seli. Vlasništvo je u jednom aspektu i obveza i teret. Ozbiljni investitori zahtijevaju studiju izvedivosti, studiju isplativosti i master plan. Iz kontakata sa stranim poduzetnicima i investitorima, iz anketa različitih mišljenja koje su oni dali kroz medije, više je nego jasno da njih poticaji zapravo ne zanimaju. Ono što je pitanje svih pitanja, povećati zaposlenost. Sve što je u funkciji povećanja zaposlenosti valja podržati i treba raditi ozbiljne reforme na rashodnoj strani kako našoj djeci i našim unucima ne bi dodatno dramatizirali stanje jer je ovo i postojeće dovoljno dramatično da mora zabrinjavati sve građane. Svatko tko posluje u Hrvatskoj domaći je ulagač kojemu je osnovni cilj ostvariti dobit. No bez obzira na podrijetlo kapitala, rastom zaposlenosti raste porezna osnovica, izvoz, a javni se dug smanjuje. U Hrvatskoj je trenutno najprisutnija industrija dorade, gdje je dodana vrijednost vrlo niska. Trebamo industriju koja proizvodi sve, od sirovine do gotovoga proizvoda. Hrvatska treba složiti okvir u kojemu industrije same dolaze k nama i ostaju.